Paket mjera je na stolu, više o njihovom efektu. Ministar gospodarstva Tomislav Ćorić. S kojim razgovara Ilija Radić, izvolite. Hvala vam. Ministre, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama i svima na RTL-u. Prije svega, je li ovo gotovo? Evo, pitaju se neki, nadaju se novim paketima mjera. Je li ovo posljednji paket mjera, taj koji imate u svojim rukama ili možemo očekivati još? Za sada držimo da će ovo rasterećenje, odnosno pomoć kako kućanstvima, tako i gospodarstvu u vrijednosti od 4,8 milijardi kuna biti dovoljno da amortizira inflacijske učinke jednim dijelom i zapravo pomogne prije svega da se održi kupovna moć naših građana s jedne strane, s druge strane da ovaj inflacijski učinak na gospodarstvo bude manji. Kad bi građani mogli očekivati efekte ove mjere? Efekti ove mjere mogu se očekivati od 1. travnja ove godine, kada će stupiti na snagu i subvencije s jedne strane, s druge strane vjerujemo i porezne izmjene. To je za građane kojima bi se zapravo imaju osigurane račune za plin do 1. travnja. Međutim, što je s poduzetnicima? Oni kažu da se s ovim dosta kasni jer oni već plaćaju višestruko veće račune za plin. Dakle, većina zemalja Europske unije svojim mjerama išla je prije svega u smjeru pomoći građanima što se tiče poduzetnika. Mi smo i njih obuhvatili dijelom paketa mjera na način da ćemo im sufinancirati cijenu plina od 1. travnja godinu dana. I govorimo o malim, mikromalim i srednjim poduzetnicima u okviru potpora male vrijednosti, naravno. I to je način na kojima ćemo asistirati i njima. Nemoguće je u potpunosti amortizirati učinke ogromnog rasta cijena prije svega plina na globalnom tržištu. Bilo je dosta spominjanja o tome da se razmišlja o tome da se spusti PDV na električnu energiju na 5%. Je li to bila opcija i zašto se nije išlo u tom smjeru? To nije bila opcija, prije svega zbog toga što smo mi drugim mehanizmima učinili da porast cijene električne energije u Republici Hrvatskoj bude znatno manji od europskog prosjeka, kao u konačnici s obzirom na ovo sufinanciranje cijene plina i porast cijene plina. Ono što ćemo imati od 1. travnja ove godine, kad će doći do korekcije cijena, je prema našim procjenama najmanji porast kako cijena električne energije, tako i plina za kućanstvo u Europi. Ali smanjenje PDV-a nije garancija smanjenja cijena. To smo već čuli. Čuli smo i gospodina Bujasa u prilogu. Kaže, nije moguće da se cijene smanje. Kako ćemo utjecati na one koji ne budu željeli smanjiti cijene nakon što je vlada smanjila PDV? U nekim slučajevima smanjenje poreza na dodanu vrijednost izravno će se preliti na smanjenje cijena, odnosno imat će učinak na cijenu. Vjerujemo da će to biti... Da li, a konkretno kod hrane je u pitanju... Kada govorimo o robi široke potrošnje, onda zapravo govorimo o reakciji trgovaca. Ono što svakako smo željeli učiniti ovom mjerom, željeli postići ovom mjerom, je smanjiti utjecaj, odnosno učinak na porast cijena. Mi držimo da će ovo smanjenje poreza na dodanu vrijednost na čitav niz dobara upravo uvjetovati to što smo željeli, a to je manji pritisak ovog dijela dobara na ukupnu inflaciju. Dobro, ali hoće li se raditi? Danas je premijer spominjao da se svašta može objaviti na stranicama ministarstva. Oni koji ne smanjuju cijene zbog smanjenja PDV-a, znači li to da idemo prema crnim listama? Dakle, crne liste... Ima li vlada uopće mehanizam drugi da utječe na to? Bilo koja boja liste kao koncept je prije svega ideja o tome da se naše gospodarstvo, odnosno da se trgovci i svi oni koji funkcioniraju u sustavu poreza na dodanu vrijednost trebaju ponašati transparentno. One kao takve bit će prije svega produkt, bilo kakvo iskazivanje takvih, bit će produkt naše suradnje s Udrugom za zaštitu potrošača u narednom razdoblju, posebice u drugom dijelu godine kada se približavamo zapravo ulasku u eurozonu. Ideja je da se u toj fazi približavanja nikakvo neopravdano povećanje cijena ne događa. Međutim, ja sam uvjeren isto tako i u to da će naše građanke i građani sami reagirati na takve pojave, jednostavno mijenjajući navike kupovanja, odnosno asortiman. Dakle, što je rekao guverner Vujčić, kupujte tamo gdje je jeftiniji. Pa gledajte, trenutno je najjeftiniji u Mađarskoj, koja je, na primjer, zamrznula cijene. Ne bih išao u tom smjeru. Većina nas promišlja na taj način da zapravo robu iste kvalitete naravno traži po povoljnije. Dobro, ali ovo ste vi mogli napraviti i prije. Zašto se radilo sada? PDV na prehrambene proizvode ili higijenske potrepštine se mogao smanjiti ranije. On ne ovisi o cijeni energenata. Dakle, ovaj trenutak izabran je upravo zato da bi ovaj paket o kojem se radi, on je prije svega energetskog karaktera, možemo to slobodno tako reći, bio dovoljno robusan da zatvori, odnosno da pokrije sve skupine u Republici Hrvatskoj, kako umirovljenike, tako i socijalno ugrožene, kućanstva, dijelom i poduzeća. I onda je ovo dio koji se planira. Strane, ovo je dio paketa, tako da jednostavno cjelokupni paket kao takav nosi
po našem mišljenju vrlo izdašno porezno rasterećenje i vjerujemo da će se to osjećati na kupovnu. Kako će se to porezno rasterećenje i sami dijelovi, na primjer HEP ostaje bez 460 milijuna kuna zbog smanjenja troškova, odnosno računa za struju, kako će se to kompenzirati u proračun? Dakle, ono što možemo očekivati ove godine je da će uslijed smanjenih prihoda u ovom segmentu i dobit Hrvatske elektroprivrede biti nešto manja. Međutim, i naravno posljedično sljedeće godine uplata u proračun Republike Hrvatske po tom kriteriju nešto manja. Međutim, ono što mi očekujemo je zapravo da ovu godinu kao i prošlu naš ekonomski rezultat i stopa gospodarskog rasta bude veća od prosjeka Europske unije i da konvergiramo dalje. Iz gospodarskog rasta ćemo generirati veće porezne prihode. Hoće li država preuzeti troškove gradskih plinara, tipa gradske plinare Zagreb? Ukoliko pitate hoćemo li njihove gubitke pokrivati izravno iz državnog proračuna, moj odgovor će biti kao i prije nekoliko tjedana. Evo, došao je red i na vas kada su pokretanje opoziva od strane oporbe u pitanju. Predlažem da poslušamo šefa Mosta, a onda nakon toga i vašeg šefa. Može, hvala. Na sastanku je bio predstavnik suverenista, predstavnik Domovinskog pokreta. I mi, naravno, a što se tiče SDP-a, oni su rekli da ne vide razlog zašto će biti tu, jer je opoziv već bio. Pa nije on samo upleten u aferu, on je i nesposoban. Taj isti čovjek nije znao procijeniti kakvi će biti troškovi energenata. Nas je nazivao katastrofičarima. Danas govori ne zna šta ga je snašlo. I to je razlog zbog čega ćemo pokrenuti opoziv. Broj političkih aktera koji sudjeluju tim aferama svakim danom je sve veći. Broj ministarstava, broj pravnih osoba. Ne, ja ne znam je li prošao tjedan u zadnjih godinu dana da vladajući nisu uspjeli proizvesti barem jednu aferu. U Hrvatskoj postoje politički akteri koji rade i postoje oni koji ne rade ništa. Ništa. I čiji je jedini smisao izlaziti sa inicijativama koje će biti odbijene, koji kad pokrenu neku inicijativu, interpelaciju ili nepovjerenje, onda ni sami ne dolaze na glasanje najčešće. Dakle, sve te njihove inicijative završe na 30, 40, 50 ruku protiv. Da na trepavicama stoje, do kraja mandata neću maknuti nikoga. Ministre, jeste li zabrinuti ovom inicijativom oporbe? Pa ako se smijem referirati na ove, prije svega, riječi gospodina Petrova, on je zapravo tu moju nesposobnost jasno dao do znanja i konačnici rekao je da sam ih prozivao katastrofičarima jer su najavljivali da će cijena plina od 1.4. u Republici Hrvatskoj narasti za 75%. Pa evo, ja ih obavještavam da temeljem ovih mjera koje smo danas predstavili da će cijena plina za kućanstva narasti maksimalno 20% bodova. Dakle, tri i pol puta manje nego što su njihovi stručnjaci iz Energetskog instituta Mosta procjenjivali. Što se tiče moje uspješnosti, neuspješnosti, odnosno zapravo posla koji radim, ja sam uvjeren da se on prosuđuje kontinuirano. Ja ću samo podsjetiti na činjenicu da Republika Hrvatska prošlu godinu doživjela ekonomski rast od preko 10%. Mislimo da će biti negdje oko 10,6-10,7%. Takav ekonomski rast naša zemlja nije imala u proteklih 30 godina. Jeste li naložili Domagoju Aliđiću da izda pozitivno mišljenje u slučaju projektu Krš-Pađene? Da se referiram zapravo na ono što sam izjavio jučer i što sam izjavio u dva navrata i danas isto tako. Dakle, ja sam tijekom proteklih 4,5-5 godina koliko vodim razna ministarstva, ali 4,5 godine koliko vodim Ministarstvo zaštite okolišne energetike, a nakon toga gospodarstva i održivog razvoja, uvijek se vodim istim principom i nikad ni jednom svom suradniku nisam dao nalog da učini nešto nedopustivo. Spominje se i nekakva kava koju ste navodno pili s investitorima. Ma kakva kava? Ništa od toga nije bilo. DORH je li vas kontaktirao? Rekli ste da ste na raspolaganju. Uvijek sam na raspolaganju. Bio sam proteklih 5 godina i bit ću dok sam tu. Nisam do sad imao priliku. Hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala lijepo.